Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Neki oblici u poslovnom, funkcionalnom stilu hrvatskog standardnog jezika, s obzirom na to da je poslovni stil dosta utjecajan, to je i jezik politike, također djelomično i jezik uprave, pa onda svih društvenih institucija. Možemo reći da je taj poslovni stil i prilično moćan i utjecajan, odnosno da on ima posljedice i na druge funkcionalne stilove. Pa kad se nešto javi u tom poslovnom stilu, onda se vrlo brzo proširi i prihvati. Sjećamo se onog priloga glede. On je bio vrlo čest 90. godina i zapravo je zamjenjivao mnoge druge oblike koji su pravilni. To su u vezi s tim, s obzirom na to što se tiče toga, u skladu s tim, na temelju toga, u pogledu toga i drugi slični. On je zamjenjivao sve njih, pa onda kada biste rekli glede nečega, onda ne biste ništa od ovog što sam prethodno spomenuo trebali upotrebljavati i ne biste zapravo trebali ni razmišljati je li pravilno u vezi s tim ili u svezi s tim, je li pravilno na temelju toga ili temeljem toga, je li pravilno u skladu s tim ili sukladno nečega ili nečemu. Naravno, ono prvo je pravilno, dakle u skladu, na temelju i u vezi. I kada bismo upotrijebili to glede, onda bi nam bilo kao jednostavnije jer ne moramo o tome razmišljati. Mnogi su se i smijali tom prilogu. Zašto? Pa zbog toga što je on davno postojao u hrvatskom jeziku i onda je na neki način kao da je uskrsnuo 90. godina i ponovno se počeo upotrebljavati, ponajprije u tom poslovno-administrativnom stilu, u govoru političara. I čak se javio onda i jedan oblik u svezi glede, što su mnogi također smatrali neprikladnim i smijali se tome i slično. I ja također smatram da je, ne samo da smatram, nego i znam da je to nepravilno. Dakle, ovo u svezi je nepravilno, a pogotovo onda i taj oblik u svezi glede, što je pokazivalo i svojevrstan otpor prema tom prilogu glede. E sad, što reći u vezi s tim? Trebamo li ga upotrebljavati i je li to pravilno? Pa s vremena na vrijeme možemo upotrijebiti i glede. Naravno, ono u svezi glede to nikako ne bismo upotrijebili i ne bi bilo pravilno. Ali ne bi bilo dobro ni gomilati jedno s drugim, čak i kad je pravilno u vezi glede. Dakle, ne treba gomilati jer je riječ o pleonazmu, suvišnom gomilanju riječi istoga značenja. Dakle, možemo reći odvojeno u vezi s tim ili možemo reći glede toga. Ipak, u današnje vrijeme glede se puno manje upotrebljava, što i jest na neki način primjereno, jer s jezicima je kao i s ljudima, i s riječima je kao i s ljudima i kada neku riječ ponovno oživite, kada je, mogli bismo reći, izvučete iz groba, ona ipak, ako se dugo nije upotrebljavala u nekom drugom vremenu, neće biti tako lako prihvaćena. Zamislimo što bi bilo da sad također oživi netko iz 15., 16., 17. stoljeća ili možda i iz bliže prošlosti i da ga stavimo u ovaj svijet, isto teško bi se snašao, teško bi prihvatio sve ono što nas danas okružuje. Svaki čovjek živi u svom vremenu, tako možemo reći i riječi kada su živjele u svom vremenu i upotrebljavale se, pa su onda neko vrijeme nisu bile prisutne, umrle su, vrlo ih je teško ponovno oživiti. Naravno, usput se sjećamo i one razlike oživjeti i oživiti. Oživjeti znači postajati živ, oživiti, učiniti nekoga živim. Hvala vam lijepa na praćenju i u vezi s tim, odnosno s obzirom na to, sve smo rekli. Hvala lijepa. Pozdrav!